pomaci u samoj Hrvatskoj koja očito nije bila institucionalno spremna za prihvat Hrvata iz dijaspore, a s druge strane, koliko god sanjali snove, ipak ako su bili vezani obiteljski, nisu htjeli napustiti djecu, tako da jednostavno su ostajali u inozemstvu. Svaka čast ovim rijetkima od kojih se nekolicina i ovdje danas s nama, koji su se odlučili za taj hrabar korak. Međutim, mi želimo govoriti o tome što se danas događa 30 godina poslije tih snova i očekivanja. U međuvremenu je stasao cijeli niz novih generacija, potomaka hrvatskih iseljenika koji sasvim drugačije perspektive doživljavaju Hrvatsku. Na prethodna dva iseljenička kongresa mi smo čak imali rezultate istraživanja gdje smo upravo intervjuirali i ispitivali te mlade pripadnike druge i treće generacije kako oni doživljavaju Hrvatsku. I ono što nam je posebno bilo upečatljivo jeste da su oni na neki način potpuno drugačije od svojih djedova i roditelja doživljavali Hrvatsku. Međutim, ono što je zajedničko svima da je Hrvatska među vremenom postala globalno prepoznatljiva i atraktivna turistička destinacija, da to što je postala sportska velesila, da je motiviralo veliki broj mladih Hrvata koji čak nisu bili svjesni svojih hrvatskih korijena, da ponosno prihvate i promoviraju svoje hrvatstvo. I u međuvremenu Hrvatska je postala članica Europske unije, eurozone, šengenskog prostora, što je učinilo na neki način atraktivnom useljeničkom zemljom, poglavito za one iseljenike koji žive u državama gdje imaju niži standard, kao što je to primjerice Južna Amerika. Isto tako, kada govorimo o vezama i konekcijama, sjećam se još ranih 90-ih godina, kada sam bio suradnik na Hrvatskoj televiziji, mi smo imali specijalizirane emisije koje su se obraćale jedan put ili dva put jedno našim iseljenicima i govorili o novostima u domovini. A također su se informirali s pomoć Hrvatskog informativnog centra i niza drugih institucija, dok danas naši iseljenici u realnom vremenu prate što se događa u domovini. Oni po nekoliko puta dnevno konzumiraju sadržaje i informacije iz domovine, a što se tiče kontakata sa njihovom rodbinom i prijateljima, oni su na dnevnoj razini i to prilično jeftino ili zabadano. S druge strane, zahvaljujući padu cijena prijevoza, poglavito zrakoplovnoga, mnogi Hrvati su se odlučili i njihovi potomci češće posjećivati Hrvatsku, jer jednostavno ta pokretljivost postala jednostavna. I još jedan trend koji smo imali u vidu kada smo radili ovo istraživanje jeste da su zahvaljujući globalizaciji i razvoju tržišta države postale međusobno ovisnije i umreženije. Ljudi su postali pokretljiviji, tako da neki od mladih imaju doslovno više adresa, dio godine borave u domovini, drugi dio borave u svojim domicilnim zemljama ili iz Hrvatske kao digitalni nomadi počinju raditi za inozemne korporacije. Dakle, to su ti trendovi koji smo mi htjeli potvrditi, odnosno vidjeti na koji način funkcioniraju i zato smo u početku 2021. proveli uistinu veliko anketno istraživanje koje je financirao Europski socijalni fond, a mi kao znanstvenici, uključujući kolegu Ježovitu sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta, mene koji dolazi sa sveučilišta u Zagrebu i sa Institutem za migracije i narodnost, Institut Ivo Pilar, napravili smo to jedno veliko istraživanje, a sve skupa nas je okupila udruga Mladen Hrkač. Dakle, imali smo 1663 ispitanika iz populacije iseljenika, kao što vidite, nastojali smo popuniti cijeli svijet i da dobijemo kakve takve reprezentativne podatke. Neke rezultate istraživanja smo ranije izlagali na iseljeničkim kongresima, a ovdje ćemo vam danas pokazati nekoliko ključnih nalaza o tome kako su iseljenici i njihovi potomci povezani s domovinom, kako je njihova percepcija, te jesu li oni stvarno spremni vratiti se u Hrvatsku i na koji način žele ostati povezani sa domovinom. Konkretne rezultate će vam izložiti kolega Josip Ježovit. Nas ima, mi ćemo naše rezultate izložiti u odnosu na tri postavljena cilja. Prvi cilj je kao što vidite da znači se znači, to je za identificiramo koji je bio glavni modalitet kako će se imiti državu kontakt sa domovinom. Nakon toga smo htjeli zapravo odrediti i nekako prijašnje ponašanje, ali i buduće ponašanje po pisanju posjećivanja Hrvatske od strane iseljenika. I na kraju zapravo zadnje pitanje koje smo sada se i postavili, kolika je bila njihova spremnost da se trajno vrate u Hrvatsku, znači s obzirom na svoj status. Što se tiče nekih prvih
rezultata. Ajmo reći da su donekle očekivani. Iseljenici najviše održavaju kontakt preko rodbine. Znači, pokazalo se da preko većine ispitanika, to je iseljenika izvan Hrvatske, na svakodnevnoj razini ili nekoliko puta tjedno kontaktira svoju rodbinu. Ali ako pogledate ovaj desni dio slajda, vidjet ćete da zapravo korištenje, konzumiranje interneta, različitih medijskih platformi, konzumiranje hrvatskih umjetničkih medijskih sadržaja je jako nisko, između 80